Dobar dan, poštovani novosijevci, novosijevke. Veseli me da moram po Nikoli Benčitića reći, moram vam reći istinu. Knjigu na kojoj sam delal sada 2 leta, kad je bila korona, zove se Jandrovski jačkar, je knjiga u 2 dijeli. Kada ja se osobno sam bavio z hrvatskim jačkami, narodnimi i duhovnimi, od mojih 17 let, sada vednek 30 let, a u vremenu korone sam imao malo lazno da to kako se skupa načinim i stoga načinim ove 2 knjige, Jandrovski jačkar 1, 2, sve skupa prek 300 jačak. To su jačke, ki je ili ki Jandrofi, ili sam ja zabilježil, ili je ki ispred mene zabilježil. Ako moram reći istinu, kad govorimo za gradišćanske Hrvate, za nas Hrvate, ova knjiga govori za 18. ter 19. stoljeće uglavnom. U onom vremenu kad sam ove knjige skupa davao, mi je došlo jako čuda materijalov, kako značajna je bila narodna jačka i za istraživače ki su zbirali naše narodne običaje i naše jačke, a to su bili istraživači iz, recimo, Poljske, Češke, Ukrajine, Francuske, Ruske, a mislim to malo ki zna da naša kultura, naš jezik i naša povijest i još i predkršćanska povijest, kako dobro je opisana i danas u arhivi u takovi zemljača danas ne bi niti vjerovali, ali da ne budem predugo govorio, do ove karte je onda došlo te isto u onom jačkaru tako, da sam kanio načiniti, to sam već put i rekao, kartu, kada je ki sabirač narodni jačak i običaju ku jačku zabilježio i potom ću napraviti kartu. Sve već su mi došle na raspolaganje različite materijale od različitih institucija i tako zapravo je došlo do ove karte, kaj ima sve ukupno govorimo za 30.500 kvadratskih kilometara, kada je dokazano da od 16. stoljeća do 20. stoljeća su živjeli ljudi ki su bili porijeklom Hrvati ili gradišćanski Hrvati. Na primjer, kao zanimljivo, znam da za nas se, čak nismo znali, je u sjever. Ovo je samo jedno istraživanje bilo jednoga českoga povjesničara, zvao se Adolf Turek, izašla je knjiga koja je izašla u vrijeme protektorata, to znači u vrijeme Drugog svjetskog boja, ki je istraživao sve Hrvate i hrvatska sela u južnoj Moravskoj. Ako to onda povežemo, cijel Markfeld je onda došao blizu drugi češki istraživač, ki je bio Šemberi, ki je isto izdao knjigu kada je popisao sa hrvatska sela i hrvatske navade, kakove imaju Hrvati u Donjoj Austriji, u Markfeldu. To govorimo sada za 19. stoljeće. A znam da zanimljivo, ne bi bilo, znam da tako zanimljivo da govorim mogli bi za bilo koju jačku govoriti, kaj je ovdje narodna od jačke Ojdena jabuka zelena, koju je prvi put zabilježio, na primjer, u Cvendorfu, Kukuljević Saksinski, to znači ne na prostoru današnjega, kako bi rekao, prostora kada gradišćanski Hrvati živimo, ali mogli bi govoriti za jačku koju je Stanko Vraz zabilježio na Dobrom polju. To je jačka na 3 kralje, jedna od najstarijih hrvatskih koledov. Ta zvijezda ta je izašla iz leta 1583. To znači da mogli bi govoriti za bilo koju jačku, ali ja mislim da zanimljivo za vas bi bilo ako vam prezentiram te ljude ki su se tim bavili. Kao prvi čovjek ki je za istinu naša sela pohodio, za koga malo ki znamo, je poljski filolog i etnograf, ki je se zvao Andrzej František Kucharski, ki je pohodio sve prostorije kada su živjeli Hrvati i naši gradišćanski Hrvati. Moram reći da cijela njihova ostavština je završila u Odesi u muzeju, u Odesi u sveučilišnoj knjižnici, tako, kamo nažalost ne moramo se da pojiti i nismo mogli pojiti.
ali obećano imamo da kad se situacija kako stabilizira, da bi one rukopise, kje onda ruski car kupio i stavi u onu biblioteku, da bi u ono sveučilište možda šli, pogledali si če je zabilježio. Za kuharskoga znamo, na primjer, da je bio 3 mjeseca samova Vulka Prodoštov i da se uči hrvatski. To sam, na primjer, našao. To znači da je bio jako zainteresiran za naš narod i moramo reći da to nije bio jedan jedini, za njim je bio, to je bio Izmail Srežnjevski, to je bio prvi doktor, ali prvi profesor slavistike u Rusiji, ki je bio poreklom iz Harkova. Na primjer, u hrvatskom Jandrofu je bio u ljetu 1842, kada je zabilježio veći brojačak. Njega ostavština je opet u muzeju, Gastronomskom muzeju u Gastrodostojni institut u Moskvi. Oži znamo Ladicu i znamo kada su tije njega ostavštine, kada je naša sela pohodio i zabilježio naše običaje i naše jačke. Najznačajnija je ovi jačak je, na primjer, jačka kad si na placi Sidila. Kad čujete kad si na placi Sidila, da to je naša jačka narodna, to ne mora biti jačka iz Hrvatske. I, na primjer, ova jačka je završila u jednoj velikoj knjigi, ta se zove Slavenski narodopis, ali slovanski narodopis, koja je izašla u Pragi u ljetu 1842. Pavol Jozef Šafarik je ju izdao, to je značajni češki, kako bi rekao, lingvist i povjesničar. I ta jačka je jedna od 3 jačak koja je stavena u poglavlje kao primjerak hrvatskog jezika kao takovoga. To znači jedna od 3 jačak je zapravo kako Hrvati govoru je bila naša jačka kad si na placi Sidila. Što se tiče toga cijeloga, moramo reći da Pravodej Kukljević, Saksinski i Stankov Ras su čuda istraživali i čuda jačak zabilježili. Naše jačke su došle va različite pjesmarice, ali moramo reći da čudati jačak sam našao takovih publikacija kje su bile već deklarirane kao slavenske narodne pjesme ili još i u kakvoj pjesmarica u Sloveniji kao slovenske ili to znači da je bilo dosta teško i za mene presenečenje veliko da naše gradišćanske jačke su došle va te pjesmarice kao ne hrvatske, kao kakove staroslavenske, kad nisu mogli već putiti ljudi ki su onda ostavštine ovi istraživače dalje djelali na njih, nisu znali, kako bi rekao, te jačke da takiraju k nam, da pripadaju nam gradišćanskim Hrvatom. Su samo rekli da su kakove hrvatske ili staroslavenske jačke to. Mi znamo danas da su to naše istraživanjem, a mislim da to je to če novo i ovom jačkari da ta pogled na te jačke malo drugačiji, da si moramo reći da naš jezik se va te jačka vidi, naša povijest, naša kultura. I samo od sebe nisam niti vjerovao da ću ne jačke naše, va pjesmarica u Poljskoj, va pjesmarica u ne znam koji država, kada neće biti niti napisano da je to naša hrvatska jačka. Niti da ta pjesma se zove jačka. Oni, kako bi rekao, nigdo ni dalje istraživao, mi nismo bili u stanju to istraživati, a moramo reći da ova cijela grupa ovi istraživača uglavnom 19. stoljeća ka zapravo završava, to moramo reći, s Ifranom Kurelicom, ki je zapravo svoje putovanje već manje i završio u Novom Selu, a onda je šao v Stari grad v Uzu, samo zbog toga da je rekao da kako ćemo ugrom hlače sprašiti, ali popali, da, to znači da vidimo da ta politička situacija je bila jako teška i znam da i to je škoda kad on je njega putovanje završio recimo u Dubravi. Frank Kurelac je zisim došao samo simo, a moramo reći da već ni već udalje. I kad je od Kukuljevića Saksinskoga znao, ili Stanka Vraza znao da su Hrvati sjevernije i da sigurno tamo imaju svoje običaje
i to, čo je karakterizira kao Hrvate. Mogo bi zato još čuda već govori. Treba li reći da ova karta je zaistinu kaže situaciju kako su u kakvom 17. stoljetju, u 18. stoljetju Hrvati u ovom prostoru živili. Sad istina je da uglavnom Hrvati u Dolnjoj Austriji ta orijentacija na bjeđe bila jako velika. Ča se vidi i, na primjer, kod to je bio češki profesor u Bečkom Novom mestu. Jedan čas smo mislili da je najstariji sabirač hrvatski jačak, Fijalka, ali zapravo je bil tretji ali četvrti, ki je šel i naše jačke zbirov. On sam govori da Hrvati, kod kažu svoju nošnju, kako oni hodu po Bijeći, su jako lipe članke, koje su izašle u časopisu Český národný muzej u Pragi na staročeškom jeziku, ali vidi se da ta asimilacija onda bila tim brža, čim već su oni bili uključeni u te trgovačke veze s nimškim stanovništvom. To znači oni su čuda trgovali i već manje su bili zato su se prije asimilirali. Moramo reći da, što se tiče ovoga Vije Južne Moravske, kad vam znam da zgledate prijeveti sijev, moramo reći istinu da ova sela su bila nakon Drugog svjetskog boja, to stanovništvo je bilo sve ziseljeno kod većinom onda deklarirano kod Nimško, kod kolaboranti. To znači da ovdje za istinu izvan ovih 3 sijev, ča su još danas kako tako deklarirana kao Hrvatska, ča su bila iseljena nakon Drugog svjetskog boja, raseljeni, to znači Dobropolje, Frelištov i Prerava, to su bili onda kašnje po boju, 48, ali vi svi drugi su zapravo šli zbog Benešovih dekretov furt. Čo se tiče onda ove slovačke strane, moramo reći da jezik je bio jako blizu. Čo se vidi vajačka, uglavnom vajačka će je zbirao početkom u prvoj polovici 20. stoljeća Andrić, ki je bio rođak iz Vojvodine i dugo ljete živi u hrvatskom grobu. I to te vidimo na jeziku, ti jačak, da u početkom 20. stoljeća je ta naš stari hrvatski jezik bio pomišan s slovačkim toliko, da to je posebna vrstva naši narodni jačak, ki je teško za razumjeti ako čovjek zna samo hrvatski, mora znati i slovački. To znači ta blizina jezika je onda sve već u dio staroga hrvatskog stanovništva oddalila jezično od nas. Moramo reći da istina je da gradišćanski Hrvati, dobro kad smo na početku 20. stoljeća, imali smo mi, tako isto kao vi u Novom Seli, ne znam, Hrvati na hati, veliku sriću, ča už danas, kako bi rekao, malo ki to razumimo, če je to bila za srića da smo imali Mate Mešića, Miloradića Kemlji za svećenika, velikoga pjesnika, i da smo imali mi Androvci Ivana Blaževića i Androfi za svećenika. To je načinilo to da kako bi rekao, da su u ovi sjeli se jako čuda toga začuvalo, jako su čuda jezičnog, jako su čuda iz povijesti. I moramo reći da kad sam študirao i stare rukopise, ti rukopisi su jako kvalitetni i naši ljudi početkom 20. stoljeća su jako dobro pisali. Jako dobro i na hrvatskom jeziku. A onda moram reći da još, ako moramo čas jednu stvar za jačke, za Jandrov reći, imali smo Jandrov jedno špecifikum, zato je ta jačka, znam da je tako velik, kad izvan ovih dvi velikašov smo imali, na primjer, prvoga utemeljitelja muškog pjevačkog jačkarnog društva u selu, to je bio iz Pajngrta, Pave Vuković, to znači imali smo i Poljance nutri, a onda, na primjer, utemeljitelja početkom 20. stoljeća gospodina Mikišića, ki je bio poreklom s Petrovoga sela, to znači da su imali i južne štokavce nutri. To znači u Jandrofu se onda dostane kada početkom, ali polovici 20. stoljeća skupa, zapravo cijela ta glazbena, vokalna kultura našega gradišća skupa na način,
A mislim da zato je ova knjiga onda tako velika nastala, kad nisam mogao te jačke već podiliti u našem selu, kad zapravo od svake narodne jačke smo imali 2 ili 3 napjeve, ki su ljudi poznali, kad škunik je učio pandrovski napjev, gospodin si je z Petrovoga sela napjev jačil, a naši su si jačili svoj. Mislim da to, o što v ovoj knjigi nimoj ni, tako daleko nisam šel, kad to ne bi ta knjiga nigder fjertih bi uzeti tu knjigu, ne bi nigder bi fjertih. Mislim da ako imate kakove oš, kako bi rekao, se još ča pita, znam da još jedna zanimljiva jačka, za koju čuda puti govorim, je jačka koju je Kurelac zabilježio u hrvatskom Jandrofu. To je jačka Protolitje, drago vrime, urnam dohaja. Dugo smo si mislili kakova je to zvana jedna jandrovska jačka, tako čali puga za sve životinje, sve ptice. Nimoj nismo znali kako je ime tim svim pticam, čeva to jački se jaču. Velikim istraživanjem onda sam došao na to, a to i pišemo i u ovoj knjigi, da budete razumili, na primjer, ova jačka je v pjesmarici Ane Katarine Zrinski, a zgleda to da je to autorska pjesma bila. I ta autorska pjesma, to je jedna od najstarijih pjesmov kajkavske književnosti, je v to njihovoj najstarijoj knjigi nutri, a povezane je z Zrinskimi, to znači da vidite da i naši ljudi, ki su se bili onda doselili, su si za istinu čuda kulture somom doprimili, a ta kultura je za istinu preživila 350 let i na ovom prostoru. Istina je da moramo reći da danas su te jačke, kako bi rekao, naše stare jačke, ki govoru za žitak i za sve drugo, manje poznate. Uglavnom, kad sam ja počeo, ko 18-letni dičak vaseli pobirati jačke, ko su bili muži, ki su znali si 35 kitic na pamet. Danas moram reći istinu, da moj jaje već ne znam na pamet. A naša mladina znam da pozna prvu, drugu kiticu. Ali moram reći da ako govorimo i za kolede, ako govorimo i za, na primjer, jačku, kod sam za to Protolitje drago vrime, no, na primjer, kuhač govori za tu jačku, da melodija te jačke je takozvana rijedno, da se pokažuje da to je motiv bio za prvu simfoniju od Haydna, da je Haydn zapravo uzeo tu melodiju iz te naše narodne jačke. Ako pogledamo kako ta naša jačka počne kako to je to, ne? Sad pitanje je li to je on mogao uzeti. Ali ja si mislim, ako je bio uziro Rave, če je z Jandrofa tako daleko kod Novo Selo, Zađne, mislim, to je tako blizu. A nigdje ne moramo reći da ta jačka je bila iz toga sela, ne? To znači da znam da su tu jačku poznali, s tim da ta jačka je poreklom iz 17. stoljeća bila. Ko mislim da je bila široko daleko proširena, a to da je, na primjer, Kurelac zapisao Jandrofi, to je nekako srića da je koga Jandrofi napala ta jačka, kad se je pitao kakvu jačku poznate, ko je ta čovjek tu jačku zajačio. Dobro, ja mislim, moja tema su jačke, to je istina, ali vidite, za timi jačkami sam onda došao gonskamo Drugamor, iako moram reći, nisam kanil tako opširno iz ivu kartu, ali onda me Petar Tiran tako manje pregovorio da kad te se knjige sam skupa spravio, te češke, nimške, ruske, da bi se s toga mogla onda načiniti karta. Ovo je, kako bi rekao, izvor, ki sam upotrebio pravo da je to broj, je to klasična karta naseljavanja, a ovo već manje izvor iz Češke i iz Nimške, ovo je izvor iz Slovačke ter Ukrajine. To su od onda knjige. To znači, veći dio ovo je zapravo blizu došlo. To mi tako nismo znali. A ovo se je već manje bilo poznato, ali ovaj dio sjeverni je potvrđen, a moramo reći da jako nam je pomoglo, meni osobno je pomoglo i Muzej kulture Hrvata u Slovačkoj, kad smo onda svako jedno selo su provjerili, da se svaka jedna općina i ljudi ki se bavu s povijestu općine, da onda javu ili potvrdu ili nam velu da ni to istina, da su Hrvati u tom selu živili,
a ovo je zapravo ta rezultat 420 selov, 20 gradov, kada su Hrvati živili na ovom prostoru. A moramo reći da zavi ljudi, čo sam govorio, su zbirali te jačke u tom 19. stoljeću. Ti su se pokušavali su jednu stvar, da uključu ove Hrvate u ta cijel slavenski prostor i zapravo da na kakav način s toga načinju kako i posebni slavensku granu, jednu slavensku granu, do čega ali ni došlo kad naši ljudi su bili jako uključeni i povezani sa Bečom ili sa Požuonom ili sa Djurom, a nisu imali kakove političke interese, uglavnom im je šlo zato da si držu svoju sjevsku kulturu. Ali kod Veli moramo reći da je to bio jako velik prostor i lipo je da po 500 leti se još moramo zato pominati i na tom jeziku z kim su onda ti ljudi simo došli, a zapravo su ovdje jačke, v ovom jačkaru, čo sam našao i takove, na primjer, crikva Rosvarije Marije Magdalene i jačkari smo našli jačku za Mariju Magdalenu, kaj je još Dorska, se jači kod dorski sistem, to znači smo kada 17. stoljeće ima 101 skitic. Da vidite kako je bilo to, to znači da ta kultura je bila jako bogata, jako proširena, a mislim da lipo da je to zabilježeno, a sigurno bi se to moglo negdje drugi sjeli, ali kod velim, je to bilo dość čuda dijela to ne to kako skupa spraviti, a jednu sam morao herat, ne? Sada moram herat, ne? Dobro, završit ću još z jednu stvar ću završiti, a je meni jako zanimljivo za mene bilo da Stanko Vras v jednoj njega knjigi piše da jedna grana Hrvata je došla 13. vijeka nakon tatarskih napada. Jedan dio od njih se danas zovu Podlužaki i živi ovdje. Ali više ne govoru hrvatski, su preuzeli svoj hrvatski jezik za moravsko-češki. A to piše početkom 19. stoljeća. To znači da i za naše povjesničare sigurno bi bilo zanimljivo kako je to bilo kad su Tatari u Grobniku, Olmucu uništili ti grade i ljudi su Hrvati prošli i ljudi, da ili za istinu je to istina, da kakovan ki od naših Hrvatov od dvije karte su ovdje došli u 13. stoljeću. Lipa hvala.